ali ja nisam fire, ja vam nemam čim ništa. Danas. Komo politikus prije svega. Središnja informativna emisija, prvi na mjestu događaja, uvijek u centru zbivanja. Soundset danas. Jednu stvar znam, manje više što sam znao prije dvije godine, znam i danas. Gospodin, laž. Kudivo tudija, letili Jadranka Kosor iz HDZ-a. Seljaci maknuli traktore s ceste, sutra sastanak s Jakovinom. Hajduk slavi 102. rođendan, jesu li najcrnji dani iza njega? Dobro vam večer, moje ime je Ante Ljubičić, vi slušate Soundset danas. Višemjesečni hladni rat na relaciji Kosor, novo vodstvo HDZ-a, se izgleda pretvorio u otvoreni sukob. Vrlo je moguće da Kosor krene stopama svog prethodnika. Od kad tebe nema tu, sve je krenulo po zlu, i kojim god putem probam, uvijek vrtim se u krug. Jadranki Kosor, nažalost, nije do smijeha. Intervju koji je dala Globusu očigledno je bio kap koja je prelila čašu Karamarkovog strpljenja. Naslov "Ne mogu šutjeti" očigledno je bio točka na i. Gospođa Kosor se tamo žali da je neko zabranio govoriti. Pa gledajte, ona zapravo nije prestala pričati od kada je izgubila stranačke izbore. Dakle, nitkom ne zabranio, ništa, dapače. Napokon je u stranci otvorena, rekao bih, jedna demokratska linija i razgovora. U stranci se na svim razinama razgovara dvosmjerno. Mislim da je dijalog potreban ovoj stranci koja je dugo godina bila u jednom specifičnom režimu. No, izgleda da se režim nastavlja, jer čim je Karamarko spomenuo sud časti, otvorena je sezona lova. Predsjednik stranačkog suda Tomislav Čuljak brže bolje je počeo nabrajati Kosorićine grijehe. Već duže vrijeme gospođa Kosor ne sudjeluje u radu stranačkih tijela. Izuzev što je bila na klauzuri, ali kao saborska zastupnica ne sudjeluje u radu kluba i zapravo u medijima i okolo iznosi uglavnom svoje stavove, uopće ne konzultirajući se s nikim u stranci. Kosor non grata odbacuje sve optužbe i kaže da sudjeluje u radu te da je govorila kad bi je novinari nešto pitali. No na pitanje novinara tko joj točno namješta nije htjela spominjati imena. Ali ja naravno imam vrlo i kristalno jasnu sliku tko je to prijavio, čemu se radi. Gledajte, to nije prvi puta. Ja nisam frustrirana, kao što kaže gospodin Karamarko. Ja sam vrlo stabilna, mislim, kao osoba. Naravno da je bilo teško izgubiti izbore, to je teško, to nikom ne bilo lako. Ja sam sada dobro, ja sam stabilno, mislim da kvalitetno i pošteno radim svoj posao. Zastupnice u Hrvatskom saboru. Odbacuje optužbe iz prikrajka da odrađuje prljavi posao za SDP u zamjenu za veleposlaničku stolicu. Ja nisam zec ničijeg šešira, ja sam članica, ponosna članica HDZ-a. Pošteno sam radila i radim svoj posao, a kao što rekoh, bit će što bude. A ako je suditi po dosadašnjoj HDZ-ovoj igri prijestolja u kojoj novi gazda ubrzo reže članske iskaznice prethodnika, mogla bi se obistiniti njena stara izjava. Kud Ivo, tud i ja. Ima li još neko pitanje? Ako nema, želim vam ugodno popodne i vikend. Hvala. Soundset danas. Vodeći se nadom i vjerom u bolje sutra, seljaci su uklonili svoje traktore s ceste u Ferovcu kod Kutjeva, kao uvjet da sutra sjednu s ministrom poljoprivrede Tihomirom Jakovinom i pokušaju još jednom ispregovarati zadovoljštinu za obje strane. Mi smo se dogovorili da ćemo pokazati dobru volju, da ćemo se povući i očekujemo da će i oni, i Ministarstvo financija i Ministarstvo poljoprivreda i premijer Milanović, da će održati svoje obećanje i da ćemo se dogovoriti za to uspješnije stanje u poljoprivredi. Kaže Dragutin Dukić, predsjednik koordinacije seljačkih udruga, koji naglašava kako od svojih zahtjeva neće odstupiti. Zahtjeve koje smo dali, to su realni zahtjevi. Svatko tko vidi da je situacija u osobito u poljoprivredi jako teška i bez isplata tih jednostavno hrvatski seljak neće moći opstati. A što je još gore, neće moći napraviti proljetnu sjetvu, neće moći prehraniti pšenicu, a taj novac koji dobije, znači već za par dana se vraća u državni proračun. Seljaci traže isplatu poticaja, izmjene zakona o poljoprivredi te izmjenu pravilnika o kvaliteti mlijeka, čime bi se povećala njegova otkupna cijena. A ministar financija Linić najavio je da će se pokušaj za seljake pokušati isplatiti prije krajnjeg roka u lipnju. Ipak oprao je seljake koji su pregovore prenijeli na ulicu. Dogovori se tamo ne postižu, poručio je Linić. Sramotno je i ne možemo odobriti ovakvu ponašanje. Ne možemo.
Govoriti o tome da je netko od nas nešto obećao, to je prilika da netko traži našu ostavku. I nitko od nas ne može nešto obećavati i tako dalje. Prema tome, u svo razumijevanje njihovih problema, blokirati ulice i govoriti da je to zato što je možda Linić nešto obećao, to prelazi sve granice komunikacije. Ja tako komunicirati ne mislim. Sramotno. A oni nek misle što god hoće. Soundset danas. EU propise ćemo poštovati, ali GMO treba ekstremno kontrolirati. Zaključak je jedne od mirnijih saborskih rasprava kojima smo mogli svjedočiti. Ulaskom u EU čeka nas i novi zakon o GMO-u koji detaljno propisuje praćenje genetski preinačenih organizama. Većina stranaka podržat će zakon, no pozivaju na velik oprez. HNS-ovac Petar Baranović sumnja da je Hrvatska slobodna od GMO-a, te nudi prijedloge. Da vrlo odgovorno čuvamo banku sjemena i da u najmanju ruku u budućim godinama, bez obzira na sve, vodimo takvu politiku da hrvatsko poljoprivredno tlo, odnosno zemljište, sačuvamo od ishitrenih primjena onoga što nije apsolutno dokazano i atestirano. HDZ-ovac Željko Reiner upozorava kako moramo osnovati referentni laboratorij za kontrolu proizvoda. Ako kad se kreše proračun i tako dalje, uskratimo novce za to, onda će to ostati sve samo prazno slovo na papiru. Mi nećemo moći kontrolirati proizvode na svom tržištu. Dinko Burić iz HDSSB-a podsjeća na onu staru Kupujmo Hrvatsko, koja bi nas mogla sačuvati od prehrambenih problema. Ne treba se skrivati pred činjenicom da danas hrvatski građani se hrane običnim smećem iz uvoza. Mi izvozimo zdravu hranu, a uvozimo hranu u najmanju ruku upitne kvalitete. Da bi ta kvaliteta bila još postojanija, pobrinuće se Ministarstvo poljoprivrede, koje je krenulo u akciju stroge kontrole domaćih mljekarskih farmi. Da ne bi bilo. Soundset danas. Brodska policija završila istragu nad Centrom za socijalnu skrb i 4 prijave su podignute zbog propusta u slučaju zanemarivanja koje je rezultiralo smrću djeteta. Okružni sudjare ko 12 godina, 12 godina. Utvrđena je sumnja da su 4 osobe u dobi od 42 do 52 godine od lipnja 2011. do 27. prosinca prošle godine počinile kazneno djelo neprovođenja odluke o zaštiti dobrobiti djeteta, te protiv njih su podnesene kaznene prijave Općinskom državnom odvjetništvu u Slavonskom Brodu. Glasnogovornica policijske uprave Brodsko-posavske Kata Nujić kaže kako slučaj dalje vodi Općinsko državno odvjetništvo. Proslijedili smo njima izvješće na njihovu odluku. Kriminalističko istraživanje je obuhvatilo više osoba, dakle, a između ostaloga, evo, potvrdili smo sumnju kazneno djelo za ove 4 osobe protiv kojih smo podnijeli prijave. 4 djelatnice Centra za socijalnu skrb u Slavonskom Brodu dobile su izvanredne otkaze zbog propusta koje je u njihovu radu utvrdila inspekcija Ministarstva socijalne politike i mladih. Iz Općinskog državnog odvjetništva u Slavonskom Brodu danas službene izjave nije bilo. Ravnateljica centra Slavica Nikšić kratko je potvrdila da je na obavijesne razgovore pozivano nekoliko osoba. 8 zaposlenica bilo na obavijesnim razgovorima. Službeno još nismo dobili nikako obavijest od njih o kojim se zaposlenicama radi. Podsjetimo, inspekcijskom nadzoru prethodila je stravična priča dospjela u javnost nakon što je drugog dana Božića u Brodsku bolnicu donesena mrtva tromjesečna beba i hospitalizirano starije zanemareno, izgladnjivano dijete iz iste obitelji, te potom otkriveni slučaj podvođenja djece na koji, unatoč upozorenjima pa i policijskoj prijavi, zaposlenici centra nisu reagirali. Soundset danas. 2 dana nakon najave odlaska, Benedikt XVI i osobno je objasnio svoje razloge napuštanja Svete Stolice. Čista je srijeda, početak korizme, a povodom pepelnice papa se po prvi puta pojavio pred ljudima otkad da je najavio da odlazi. Dočekale su ga tisuće na redovnoj tjednoj audijenciji. Odlučio sam odstupiti sa mjesta koje mi je gospodin povjerio 19. travnja 2005. godine. Napravio sam to slobodne volje za dobrobit crkve gdje sam se dugo molio i gdje sam pred Bogom ispitao svoju savjest. Svjestan težine toga akta, ali svjestan toga da nisam više u stanju obnašati ovu dužnost sa onom snagom koja je za to potrebna. Zahvalio je svima za podršku nakon odluke da se povlači. Povodom početka korizme obratio se i na hrvatskom. Pozdravljam od srca hrvatske hodočasnike, dragi prijatelji, neka vam ova korizma bude milosno vrijeme jačanja vjere i nade u uskrsnuće. Hvaljen Isus Marija. Inače, papa Benedikt XVI u 17 sati je predvodio posipanje pepelom u Vatikanskoj bazilici Svetoga Petra. To je ujedno bio i Benediktov posljednji javni obred.
Soundset danas. Na današnji dan prije 102 godine u Pragu je osnovan nogometni klub Hajduk. Osnovala su ga četvorica studenata, a klub je bio i ostao simbol Dalmacije. Rođendansku utakmicu su odigrali prošle subote protiv Olimpije i pobijedili 4-1. Udruga Naš Hajduk, kako bi klubu u budućnosti bilo bolje, pokrenula je inicijativu Zlatna zviždaljka. Pozivaju navijače, sportske djelatnike i novinare da prijavljuju nepravilnosti u klubu kako bi se odgovorni sankcionirali prije nego li naprave novu štetu. Pozvali sve ljude koji nešto znaju i imaju dokumente i dokaze za to da nama pošalju, kako bi mi onda to sa svojim pravnim timom provjerili i onda vidjeli možemo li pokrenuti bilo kakve daljnje korake u smislu postupanja prema institucijama Republike Hrvatske ili Europske unije. Rekao je to Josip Tadinac iz udruge Naš Hajduk. 122. rođendan majstora Smora je prilika i za analizu aktualne situacije u klubu. Smatramo da je trend pozitivan i da ako se nastavi oslanjanje na mlade snage uz radikalnije poteze u organizaciji kluba i preuzimanje odgovornosti ljudi za svoj rad, mislim da Hajduk stvarno ima perspektivu i da uz jedan normalan rad može i vratiti dugove i postati uspješan sportski kolektiv. Soundset danas. Vrijeme. Večeras i sutra ujutro povremeno će još padati snijeg, u istočnoj Slavoniji s kišom. Sredinom dana i kasnije prestanak oborina. Na Jadranu poslije podne djelomice sunčano, najviše temperature od 0 do 5, na Jadranu većinom od 7 do 12 stupnjeva. Soundset danas. Soundset danas realizirao Alen Završki, novinari Aleksandar Ajdarić, Marko Štefelić, Ana Marija Hrvojić, Ivan Barbarić, Lidija Galić i Matija Trupinović. Soundset danas uredio Ante Ljubičić. Snimku emisije poslušajte na podcastu našeg weba soundset.hr. Slušali ste Soundset danas. Soundset danas.